Već prije 3 sata poslije podne, veliki i dugi trijemovi s obiju strana trkališta bili su tako puni da je čudo bilo da se ne ruše. Pred njima, pod njima i iza njih tiskalo se drugo, još veće mnoštvo, gurajući se i potežući za malo vidika. A međutim su stizale sve nove i nove hrpe, nastojeći da potisnu one što su stigli prije. Kud se god pogleda oko trkališta, sve je zbijeno, glava do glave, rame do ramena. Kad na jednom začuju se iz varoša veseli zvuci glazbe, što je obilazila mjesto, javljajući da se alkari upućuju i da je čas trke blizu. Vođa nešto reče sucima, pak se obrati Kalajčaušu i zapovjedi da se počme trka. Ovaj dovikne trubljaču i odmah se glas trublje sred opće tišine razlijegnu nadaleko, a koplja i čelenke alkara malo zadrhtaše. A kad je trublja po 10. put jeknula, svi poustajaše sa svojih mjesta. Stadoše se propinjati na prste od nogu i hvatati se jedno drugome za ramena, ali glasa nije se čulo. Rašica se približavao silnom brzinom. Vranac se ispružio, pa se činilo da se i ne tiče zemlje, no sad je bjelkast, jer je sav pokriven pjenom. Toga je Rašica izmočio da ga umiri. A sad je Malko pognut k vratu konja i s uzdignutim kopljem trkao neviđenom brzinom prema alci. No kad bijaše blizu, uspravi se, naperi koplje, a koplje projuri sredinu alke. Gromovit pljesak, ponosna vika i pobjedni zvuci glazbe hučali poput oluje. I tisuće šarnih marama zalepršaše zrakom kao raznobojno cvijeće kad ga zatalasa vjetar.